Građani Županije Zapadno-Hercegovačke ponašaju se odgovorno u borbi protiv koronavirusa, a i današnjim dolaskom po maske još su jednom to pokazali. Točna novčana vrijednost nije poznata, ali su u ZHŽ-u zahvalni na donaciji. Ja ću na početku odmah reći da zahvaljujemo onaj Federalnoj upravi civilne zaštite, što smo evo prije dva dana smo dobili 40.000 maski. Naravno, teško će oni biti podijeljeni danas na ova četiri središnja trga u svim općinama i gradovima, ali ono što ne bude, mi ćemo dalje distribuirati po domovima za stare i nemoćne, po domovima zdravlja, po svim institucijama gdje se okuplja veći broj ljudi. Pripadnici službe za zbrinjavanje ugroženog i nastradalog stanovništva i prvu medicinsku pomoć koje su osnovane pri Crvenom križu ZHŽ-a dijelile su zaštitne maske. Bilo je mnogo građana koji su stigli po njih, a najviše umirovljenika. Jesu, čak su nas čekali kad će početi akcija. Ima dosta umirovljenika koji su nas čekali tu da dobiju besplatne maske, ljudima puno znači. Tako da ima odaziva, nadam se da će biti još više. Ovo je još jedna u nizu akcija Crvenog križa, a bilo ih je mnogo u protekla dva mjeseca. Mi smo sa Caritasom iz Širokog Brijega dijelili pakete socijalnim slučajevima u Širokom, to su uključivala sva sela i okolo grada. I također imali smo akciju da nas se može pozvati ako treba otići platiti račune ili nešto slično. Tako da, mislim, mi pomažemo koliko je god moguće, kolike su naše mogućnosti. Bilo je odaziva, možda i više nego što bi mi volili da ima. Tomislav Martinović zahvalio se građanima koji su poštivali mjere kriznog stožera. Neke od njih su i dalje na snazi, ali je situacija s koronavirusom u ovoj županiji povoljna. Mogu reći da je u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj su još četiri oboljela, nadamo se da će i to biti do nule, to je u Širokom Brijegu, a Posušje, Grude, Ljubuški već nekoliko dana, hvala Bogu da nemaju oboljeli. Nadamo se kako će se ubrzo život vratiti u normalan tijek. Treba spomenuti kako je obilježavanje Svjetskog dana Crvenog križa u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj obilježava od 8. do 15. svibnja tjednom Crvenog križa.